Sanski most je zabilježio dva vrlo bitna događaja, to su da su otpočeli radovi na vodovodu vrijedni oko milijun dolara i pored toga otvorili smo jedno novo preduzeće, fabriku za proizvodnju stolarije od plastike u Sanskom mostu, no to je samo u nizu do sada što je urađeno u Sanskog mostu, a da smo oživili fabriku drvne industrije Šip, da smo oživili dvije fabrike metalne industrije, da smo oživili jednu fabriku konfekcije, zatim fabriku izolacija, zatim fabriku Emis, a uskoro ćemo pustiti u rad također jednu fabriku konfekcije i to teške. Mislim da se to desi za par dana, a na putu smo da krenemo u oživljavanje rudnika, zatim fabrike pneumatike i ostaje nam da pokušamo staviti u funkciju i fabriku kreča. Mogu reći s ponosom da je i ciglana u završnoj fazi remonta i da će ona startovati, a već smo imali nekoliko razgovora i mislim da će i keramika ubrzo krenuti. Sa ovim u Sanskom mostu privredni tokovi idu dosta dobro i ja sam zadovoljan, jer i povratak građana na prostor općine Sanski most je odličan. Do sada se vratilo oko 45.000, a Sanski most je spreman da primi još ljudi koji su raseljeni diljem svijeta. Ja sam na jednom sastanku rekao da možemo vrlo brzo udomiti i uposliti. Znači 20.000 građana, od toga 4.000 radnih mjesta. Sanski most sad ima preko 4.000 radnih mjesta i mislim, ako bila još konkretnija, adekvatnija pomoć općini Sanski most, mi bi zabilježili još jedan veći iskorak. Također mogu reći da smo danas sagledali plan dalje faze vodovoda, a to je izgradnja postrojenja za preradu vode, zatim projekat renoviranja doma zdravlja i izgradnja buduće bolnice po fazama, a također je urađena projektna dokumentacija za kanalizaciju i tenderi su predati, znači, Svjetskoj banci, a također u završnoj fazi izrada dokumentacije za deponiju smeća i regulaciju smeća u Sanskom mostu. Jer Sanski most je nekada bio pun cvijeća, ja se nadam da će u buduće biti glavni grad cvijeća. U Sanskom mostu ovih se dana konkretizovali još nešto. Naime, otvorena je prva privatna tvornica, a riječ je o tvornici plastične stolarije koja bi trebala zapošljavati, kada krene punim kapacitetom, 100 radnika. Do sada je u pogon investirano oko 300.000 njemačkih maraka, međutim, to nije sve. Što se tiče ulaganja, do sada su ulaganja prešla negdje oko 250.000 maraka. Mislim da će se ovaj dio investicije treba da se zaokruži na jedno oko 350.000, znači još nešto treba da dogradimo. Da bi vozni park moramo uspostaviti, moramo eventualno, ako bi išli i sa proizvodnjom stakla, onda bi morali još više da uložimo, ali to je investicija koja će morati doći malo poslije. Što se tiče zaposlenja radnika, program je, u stvari, pogon je takav da je dosta fleksibilan, gdje se može raditi sa malim brojem ljudi, tad mašine normalno malo više leže, a isto tako može da zaposli jedan veliki broj ljudi, veliki relativno rečeno. Negdje ovaj ovdje pogon bi trebao realno da zaposli negdje do 30 ljudi, a sa montažom je to još toliki broj. Tako je to ovih dana u Sanskom mostu. Kruna trenutne aktivnosti je izgradnja gradskog vodovoda, čime će i definitivno biti razriješeni problemi snabdijevanja pitkom vodom.